Velika podrška i pobjeda Kolinde Grabar-Kitarović na krajnjem jugu Hrvatske odličan je zalog HDZ-ove kandidatkinje za drugi krug predsjedničkih izbora, u kojem će potpora zasigurno još i rasti, poručuje župan Dubrovačko-Neretanski Nikola Dobroslavić. Očekujem veliku potporu i u drugom krugu, još i veću nego što je to bilo u prvom krugu. Mi smo ostvarili prednost gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, kažem mi jer smo, jer je ona kandidat i Hrvatske demokratske zajednice, u 18 od 22 jedinice lokalne samoprave, u dvije smo bili gotovo izjednačeni, očekujem sad da, da će rezultat biti još, još bolji u drugom krugu. Aktualnoj predsjednici možemo zahvaliti i jačanje kvalitete i dostojanstva Hrvatske vojske, ali i pozicioniranje Hrvatske u Srednju Europu, a ne na Balkan, ističe Dobrostavić imala je odlične odnose sa državnicima drugih zemalja iz cijeloga svijeta, sa našim zapadnim saveznicima, ali i sa istočnim zemljama, s Kinom, Rusijom, Putinom i tako dalje, što je vrlo važno za našu državu. Mi smo ponosna država, ali smo mala država i moramo imati odlične odnose sa cijelim svijetom. S druge strane, za prvog čovjeka naše županije Zoran Milanović potpuno je neprihvatljiv izbor, te on podsjeća na projekte važne za Hrvatski jug koje je, kako je istaknuo župan, obstruirala vlada Zorana Milanovića. Nije bio za nastavak radova na Pelješkom mostu, što je za nas prevažno. Htio je da županije se spoje u neke velike regije sa sjedištem u Splitu, za nas također neprihvatljivo a i njegova inicijativa da autocesta umjesto da ide do Dubrovnika, do Osojnika, da ide kroz Bosnu i Hercegovinu preko, kako smo voljeli reći, preko Trebinja prema Zagrebu je također za nas neprihvatljivo. Dobro nije oduševljen ni karakterom SDP-ovog kandidata koji mu je okosnica kampanje. Gospodin Milanović govori o predsjedniku s karakterom, Možda je to predsjednik s karakterom, ali karakterom koji nije dobar niti prihvatljiv za predsjednika Republike. Istaknimo kako podršku aktualnoj predsjednici daju sve općinske i gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice. Župan je sve sugrađane pozvao da u nedjelju 5. siječnja izađu na izbore i pokažu tko je zaslužio njihovo povjerenje.